Za Jadroliniju, kakva je situacija, imate li kakve informacije, kad bismo mogli dobiti konačnu verziju? Pa, znam da se istraga još uvijek radi, znam da su u fazi ispitivanja članova posade, pa i onih koji su stradali, koji su bili onemogućeni da do sada daju izjave jer su imali naravno određene poteškoće, što je samo sebi razumljivo. Rade se još određena vještačenja i kad to bude sve skupa gotovo, onda će se znati i konačno izvješće i nakon toga ćemo to moći komentirati. Paralelno sa ministarstvom koje radi upravnu istragu, to radi Agencija za istraživanje nesreća. Po informacijama koje imam i oni su u završnoj fazi, tako da pričekajmo još neko vrijeme dok to sve skupa bude javno. U međuvremenu vi ste i sami govorili da očito negdje problem svejedno postoji, ako nemamo izvješće, sad je to već jasno, prije par tjedana opet problem s trajektom Vladimir Nazor, koji se vrtio 40 minuta zbog opet problema s rampom. Što nam sad to govori? Sad je već tih incidenata stvarno sve više, čini se tako, od ljeta. Pa dobro, posljednjih tri tjedna nije bio ni jedan. To je ipak jedan uspjeh. Tako da evo, stvari se, vjerujem, poboljšavaju, sustav treba i bolje funkcionirati u samoj Jadroliniji, tako da istraga će nam dati odgovore na sva ta pitanja, a na nama je naravno najprije na upravi Jadrolinije, a onda i na ministarstvu, budući da sam i ja predsjednik skupštine, da radimo sve da nam se to više nikad ne dogodi i da taj sustav bude, gledam sa strane sigurnosti, što bolji. Tako da pričekajmo, ponavljam, rezultate istraga, pa ćemo onda moći detaljnije govoriti o samoj nesreći i o drugim nesrećama, budući da se i u drugim nezgodama rade istrage, to ćemo sve uvezati u jednu smislenu cjelinu, nadam se to nam je smisao, pa ćemo onda donijeti odgovarajuće korake. Kad govorimo o tom sustavu sigurnosti, vi ste rekli da nije istina da nema sustava, ali očito negdje nešto ne štima, kažete bit će nekako objedinjeno izvješće, jel se ipak unutar Jadrolinije, koliko ste upoznati s tim, provjerava što je i s ovim novim slučajevima, jel se išta radi na poboljšanju, da evo nemamo svaka tri tjedna ovakvu novu situaciju? Pa dobro, sigurno da se radi. Ljudi u Jadroliniji su vrijedni, znači govorimo o izvršnoj razini, kad govorimo o direktorima, najodgovornijim ljudima i naravno svim zaposlenicima Jadrolinije koji su ovu sezonu, koja je opet po brojevima jedna od rekordnih, odradili zaista dobro. Mi smo, Jadrolinija bilježi dobre rezultate kad govorimo o financijskom smislu i broju prevezenih i putnika i vozila i nije to lako. 600 polazaka imaju svaki dan, 600 ticanja i više, tako da to je jedan sustav koji je vrlo složen, koji mora funkcionirati i ima vrijedne i marljive ljude. To su prije svega pomorci i svi oni koji imaju tu najveći pritisak je na njima, poglavito u turističkoj sezoni, tako da evo, radi se sigurno sve da se ovakve stvari više ne tražila oproba prošli ja na saborskom odboru tematsku sjednicu za Jadroliniju. To je odbijeno, oni su uvjereni da se radi o unutarstranačkim borbama, da zato ne želite. Interpelaciju su oni podnijeli, koliko znam, bit će, budemo mi se razgovarali u Saboru, dobro, sigurno. Kaže gospođa Ahmetović da u pozadini je unutarstranački sukob vas, gospodina Sopte, pa premijera, da tu postoje neslaganje, da je tu zapravo najveći problem. Pa da, ona zna to, sigurno. Ona inače ovako na mjestu. Samo još kratko, spominje se neslužbeno da ste vi glavni favorit u stranci za kandidata za župana za Primorsko-goransku županiju, da vas i HDZ-ovci vide na toj poziciji, a i premijer, ali da vi baš niste najsretniji s tom idejom, pa evo da vas pitamo kako vam to zvuči. Vidjet ćemo, još nije donijeta odluka. Nije vam to nešto što biste isključili u startu? Pa mislim, drago mi je da me voli. Drago mi je da sam poželjen. To mi je drago, a sad što će biti, to ćemo još biti. Ministre, samo još možda jedna kako kod pruga, stubička pruga.